Tisuće ljudi slijevalo se u Maksimir u nadi da će 7. ožujak 2019. godine biti novi povijesni datum za Dinamo. Mnogi su uzaludno tražili ulaznicu ispred stadiona, svi su željeli gledati europski Dinamo, atomski Dinamo, Dinamovo proljeće. Dolazim od 59. Mi Dinamovci uvijek smo tak bili, nema, už imao nade, mora to biti, nema to, Dinamo je Dinamo. To je svetinja, mislim, to je ono što svakog Zagrebčana i svakog Hrvata bi trebalo dičiti. Pa tu će negdje biti knap, 1-0 za Dinamom, 2-1, bit će knap. Pa što mi se normalno kao navijači nadamo najboljem, iako ja osobno bih želio da što ne izgubimo, makar i 0-0 bilo. Bilo bi mi drago, jer ovo što je sve napravio, moramo biti ponosni i sretni na uspjehe Dinama. 2-0 za Dinamo. Ne, budemo realni, polufinale, a sve više žreba. Sve pratimo, nema. Mi smo Europu pratimo i svaku, znači svaku dolazimo, ekipa dolazi iz Bušine, bus, 20-30 navijača, a svaku europsku utakmicu pratimo. Odlično. Dinamo! Dinamo će pobijediti jedno 5-0. Tako 4-0. 7-0. Ili 10. Ajde 2-0, može 2. Volim Dinamo! Volim Dinamo! Volim Dinamo! Volim ga jako! Pa ja bi dao rezultat nekakav 2-1 za Dinamo. Idemo na svaku utakmicu. Ja sam od 62. član. To ni daleko puno, ni nemam pojma. Svaki put idemo na utakmicu. Volim te mama, ne više od Dinama. Navijamo za Dinamo, pa nadamo se da će najmanje x biti. Hendikep, Buras, hendikep je danas. Prognoza 1-0 za Dinamo. 2-0, nije on dobar, 2-0 će biti. Dinamo! Zagreb! Dinamo! Zagreb! Dinamo! Zagreb! Idemo u Lisabon, nas petorica, već smo kupili sve, tako da nema straha. Nós temos as nossas certezas. Vjerujem da će se Dinamo boriti, da će se truditi na terenu, ali Benfica će pobijediti 1-0. Então não, meu amigo. Biće komplicirano za Dinamo, za Benfiku neće biti komplicirano. No bilo je komplicirano za Benfiku. Dinamo je izgledao moćno i moderno pod palicom trenera Nenada Bjelice, koji se već sad svrstao uz bok velikanima poput Branka Zebeca, Čire Blaževića i Josipa Kuža. Jedan od najboljih na terenu svakako je bio Bruno Petković, devetka s dušom desetke i nasljednik Marija Mandžukića. Ako vi novinari volite izvrtiti, ako kažem da je dobro, onda je protiv trenera. Ako kažem da falio trener, onda kažem protiv stožera. Imali smo prilično izravne instrukcije od trenera prije utakmice i stvarno smo znali sve šta bi trebali napraviti, a stožer stvarno se slaže sa trenerom, imaju, neću reći ista, vjerujem relativno slične ideje i razmišljanje, zato su i zajedno u cijelom stožeru. I momčad je znala u svakom trenutku kako treba igrati, ko je kako postavljen i bili smo spremni. Ne znam kakvi će nas, to je doći, dočekat u Lisabonu. Mi smo odradili ovu utakmicu, neću reći samo zbog naših navijača, ali ti navijači su bili stvarno jedna podrška, to je jedan vjetar u leđa i sigurno su nam pomogli. Ali ne vjerujem da će nas srce faliti u gostima. Slušajte, da nisam sam uvjeren, ne bi uopće se pojavio tamo na 11 metara, tako da nemam previše ni straha, ni previše razmišljam o tome. Penal je tu da se zabije. Dinamo nije imao 30.000 gledatelja, Dinamo je ovu večer imao 30.000 navijača. Možemo samo zamisliti što bi bilo da se utakmice igraju na novom modernom stadionu. Zagreb i Dinamo bili bi još teže osvojiva tvrđava u kojoj se gostima ledi krv u žilama od huka s tribina. No i ovako je lijepo i kako kaže pjesma od Parnog Valjka, ma pusti nek traje.